Dnevna nebeska mana, 21. travnja. Ta nemamo takva velesvećenika koji ne bi mogao suosjećati s našim slabostima, nego poput nas iskušavana u svemu, a ipak bez grijeha. Pristupajmo dakle sa smjelošću prijestolju milosti, da primimo milosrđe i nađemo milost za pomoć u pravi čas. Hebrejima 4, reci 15 i 16. Komentar. U trenutku iskušenja srce bi se trebalo podignuti velikom učitelju u punini vjere, prepoznajući njegovu ljubav, njegovu mudrost i njegovu sposobnost da nam pomogne, i njegovu spremnost da učini da sve stvari rade za dobro onih koji ga ljube. Traženje pomoći u takvo vrijeme potrebe sigurno će nam privući Gospodinov savjet i pomoć i snagu za pravednost, istinu, čistoću i ljubav. I tako ćemo iz sata u sat biti pobjednici, iz dana u dan i na kraju konačni pobjednici. Čitamo ponovno tekst. Ta nemamo takva velesvećenika koji ne bi mogao suosjećati s našim slabostima, nego poput nas iskušavana u svemu, a ipak bez grijeha. Pristupajmo dakle sa smjelošću prijestolju milosti, da primimo milosrđe i nađemo milost za pomoć u pravi čas. Hebrejima 4, reci 15 i 16.